Moj osobni doživljaj opustošene stvarnosti. Uz isprekidani tijek toka zajedničkih misli, dobro osmišljenih i usmjerenih ka određenom cilju, zasnovanom na kretanju prema susretima s misterioznim voljenim osobama, otvara nam se uzak prolaz u svijet neprestanog stvaranja, u kojem je sve u neprestanom pokretu i u kojem smo svi zajedno, iako smo svjesni samoće svake zasebne materijom obrađene svijesti, iako ta materija nikada nije bila prepreka jedincatosti duše, nas malobrojnih, nas rijetkih koji smo se našli u tom svijetu. Nastavak međusobnog trenja stvara nam svijest o nečemu što nas ograđuje i štiti od svijeta iz kojeg smo upravo izašli kada smo ušli u svijet neprestanog stvaranja, a to nešto su upravo zaključana vrata u uskom prolazu. Tek Bog zna tko ima ključ i onaj tko Boga zna. Thank you.